Zašto 90% mojih klijenata uspije smršaviti više od 10 kg u 3 mjeseca? Koje su greške radili, koje najčešće svi radite kad krenete mršaviti? Prva greška je da ljudi misle da prehrana treba biti ono salata, ćeš ti biti gladan dok držiš prehranu. Poješeš neko sranje 100%. Prvi tjedan super, još izdržiš nekako. I treći tjedan, znači ja nikad kad sam mršavio, niti moji klijenti nisu bili gladni. Druga stvar, previše trenirate. Što to znači? Prvi tjedan kreneš u teretanu i 5-6 treninga, 2 sata. Nakon sat vremena ti nemaš šta raditi u teretani. Možeš eventualno sat vremena trening i može 20 minuta, 30 minuta kardio. Duže od sat i pol, ukupno bit. Nema potrebe. Zadnje, plan. Ako nemaš plan, znači ako ti dođeš pa ćeš malo raditi danas ovo, pa malo ovo, jedeš, znači dođe ti obaveze, djeca, ovo ono, nakon toga sve to pada u vodu. Jer ako ti stvarno želiš napraviti nešto, to treba biti lijepo, kontinuirano, malo duži period. Ali ako ćeš ti sad očekivati to u neko kratko vrijeme, džabe.